Krajem prošle godine zbog obrušavanja takozvane male škole i neuslovnih prostorija, učenici i roditelji mjesne zajednice Ledinci bili su prinuđeni da traže pomoć od lokalnih i republičkih vlasti za izgradnju nove škole. Vlada je obezbijedila 600.000 maraka za izgradnju koja je započeta još 2010. godine, dok će učenici prvo polugodište imati nastavu u prostorijama doma za učenike. Privremeno rešenje mi se nadamo do kraja prvog polugodišta, znači početka drugog. Naši osnovci će da idu u dom učenika. Sad su pripremi, znači radovi u domu učenika, jer učionice su izuzetno dobre, samo eto potrebne su te neke male estetske promjene na učionicama, gdje će 10 odjeljenja osnovne škole da ide tu, a 2 odjeljenja ćemo da prebacimo u glavnu zgradu osnovne škole Vukarađić. Biće napravljena međusmjena, tako da ćemo svih 12 odjeljenja da budu smješteni. Smješteni kapacitet nove škole će se znatno povećati jer u sklopu škole je planirani vrtić. Kraj radova je, kako kažu u odjeljenju za društvene djelatnosti, planiran za zimu, kada je i očekivano da učenici krenu sa nastavom u novom objektu. Škola je bila i gotova i u zimu, ali mislim zbog svih radova koji treba da se izvedu i betoniranje dvorišta i sređivanje dvorišta, znači ne samo zgrade, već i dvorišta, jer ne možemo ipak djecu pustiti u građevinski prostor gdje ima ostataka i željeza i betona i jaksira i svega redom, tako da mislim ona bi bila gotova, ali iz zdravstvenih razloga ipak je to tek završeno, što kaže vlažni su i zidovi, ipak je to zima, ostavit ćemo da se sačekat ćemo znači to drugo polugodište, znači najvjerojatnije januar, februar, gdje će sad će već biti u novom objektu. Po planu izgradnje ispred škole će biti uređeni park gdje će mladi sugrađani moći da prošetaju i da svoje odmore koriste u prirodi. U gradskoj upravi Bijeljina kažu da će takozvana mala škola biti srušena, zemljište će biti na prodaju, a sva sredstva koja se dobiju od zemlje ići će za završetak nove škole.